Dobrodošli u Anima Fest podcast u kojem razgovaramo s autoricama i autorima ovogodišnjeg festivala. Za početak je s nama dvoje autora čiji se filmovi natječu za Grand Prix u kratkom metru, također u natjecanju hrvatskog filma. Prvi je Krešimir Pernek. Bok, čao. Bok. Natječeš se s filmom Težnja. Tako je. Evo u kratkim crtama o čemu je težnja, čemu težiš, čemu teže tvoji likovi? Pa moji likovi su izmišljena bića na jednom izmišljenom planetu koji svakodnevno teže potrazi za ispunjenjem. Oni su i bića čije oči su reflektori kojima vidi oko sebe i što su ispunjeni ti reflektori više rasvijetljuju svijet oko sebe. I oni se zapravo teže ispuniti sa bilo čim što pronađu kako bi više vidjeli svijet oko sebe, kako ne bi ostali u mraku. I što pronalaze? Pa pronalaze razna sredstva koja i mi u društvu često pronalazimo da bi nam bilo lakše. To su razni oblici ovisnosti, potrošačke pretjerane navike i često nezadovoljstvo s kojima pokušavaju doći do ispunjenja što im naravno stvara poteškoće. A sve skupa smješteno u nekakvu retro-futurističku distopiju. Zašto? Pošto su izmišljeni likovi, stavio sam ih u izmišljeni planet koji je ko zna gdje, a retro zato kaj onak više volim te malo taktilne i analogne stvari nego neku preveliku budućnost, lasera, holograma i takvih stvari. Oni su također svinjoliki. Zašto je izbor pao na tu životinju? Pa zapravo nije. Čisto sam išao dizajnirati nekakvo biće koje nije jasno povezano s nikakvom životinjom. To ljudima zbog njuške više ovako liči na svinju možda, no u ostalim dijelovima oni nemaju ni papke, nemaju ni ušik baš ko svinje. To je to više ovako, ljudi imaju potrebu s nečim poistovjetiti pa je malo bilo najbliže. Stilski ovako vizualni jezik podsjeća na SF, to je SF svog tipa. Isto zašto taj svijet, na koji način si gradio taj vizualni svemir filma? Cijela njihova arhitektura je složena od ravnih linija da bi bila u kontrastu sa organskim svijetom. Jednom kad oni pronađu taj organski svijet, kad vi vidimo da je to postoji, da taj svijet zapravo nije distopija, nego je distopija za one ljude koji ju gledaju kao distopiju, za one likove. Unutarnji osjećaj zapravo grade svijet oko sebe, tako da svako vidi ovisno o tome da li je u strahu, da li ima komplekse, da li ima materijalne porive stalno. Tako izgleda svijet oko njega i onako ga pritišća. Naravno na nekakav negativan način utječe na njega. Već si spomenuo da su reflektori, odnosno pogled nekako glavna stvar po kojoj prepoznamo u kojem su stanju ti likovi. Zašto baš taj pogled? Da oni kad se i drogiraju, utaču tekućinu u oči. Što ti je to bilo zanimljivo? Zato što su oči prozor duše. I sve te likove sam dizajnirao na način što bi bilo kada bi postojala bića na kojima se jako izvana vidi što oni zapravo osjećaju, do te faze da oni to ne mogu sakriti. Osim njihovih očiju, čak i njihova poza. Oni propadaju u pozi dok ne završe na sve četiri ako su jako neispunjeni. I po boji odmah jasno u kakvom je stanju. Boju sam odredio tako da najbliže što sam mogao po osjećajima likova, lik koji živi u svojem strahu je u nekakvoj plavoj boji, tako da sve hladno gleda oko njega. Lik koji je materijalist, ima nekakvu zlatno-žutu boju, tako da sve se sjaji oko nje, i lik koji je pati od napada bijesa je naravno crvene boje. Koliko autobiografski apstraktni film? Malo sam naravno i sebe ubacio i općenito ljude oko sebe. Na primjer, pitali su me da li film kritički, nije više promatrački jer svako od nas se može na neki način sa nekim oblikom ovisnosti povezati ili sa nekakvim oblikom materializma, a pogotovo lik koji pokazuje osjećaj nezadovoljstva i bijesa kojem stalno nešto smeta. Mislim da takvih možda
najviše nekako ima u svima nama. Često se nađemo, ali u tom začaranom krugu. Tema festivala ove godine je glazba. Na koji način ti tretiraš zvuk i glazbu u filmu? Radio sam sa kompozitorom, maestrom Darkom Hajsekom i mi smo par godina, kako se film dugo radio, mi smo i od početka već planirali da bi trebala glazba biti nešto, pošto likovi, taj planet, ništa nije zemaljski. I onda smo išli napraviti nešto da izgleda kao da nije sa ovog svijeta. Trebalo je naravno pratiti emocije likova, pa je na trenutke to nekakav SF horor, nekad imamo prizore zabave u noćnom klubu i išli smo gledati nekako da nije lako žanr prepoznati, da baš nekako sjedne u pozadinu likova kao da je ta glazba baš iz toga svijeta. I evo za kraj, koja je ideja iza rascjepkanosti narativa, što se opet vidi i na vizualnoj razini, i na ostalim razinama filma, kako se prebacuje kadar, što si tu htio podcrtati? Htio sam da pratimo 3 lika kao jedan začarani krug, da prolaze sva 3 lika, bez obzira što su oni naoko drugčijim svjetovima. I mislim sa tom paralelnom režijom da se to može jednako vidjeti, da oni zapravo prolaze jedan te isti film. Na kraju je naravno jedan lik s kojim sam odlučio završiti film. On je drugčiji za razliku završio od ovo što ćete vidjeti u filmu. Zašto baš sa njim, to ćete isto vidjeti u filmu, da ne kažem sve. Krešo, hvala na razgovoru i sretno u natjecanju. Hvala tebi. Ana Horvat natječe se za Grand Prix s filmom Priredba. Ana, čao. Ćao. Priredba se temelji na tvom sjećanju. Tako je, da. U stvari se dešava na jednoj školskoj priredbi sredinom 80-ih. Na pionirskoj priredbi. Vjerojatno Dan mladosti. Ja sam na jednoj od tih priredbi, ne znam zašto, sam ja jedna djevojčica, smo stajali cijelo vrijeme na pozornici, a između nas je bio stolić sa knjigom ili možda to je bila knjiga koja ima nekakve veze sa štafetama. Ja sam u filmu stavila štafetu. Uglavnom stvar je u tome da sam vidjela jednog u stvari pervertita koji vrlo diskretno onanira, koji je u stvari stajao u prvom redu publike. Mislim, samo ima ruku u džepu i nešto se micalo u džepu i poslije imao mokru fleku na bedru. Ja kao dijete naravno nisam ni znala šta je to. Tek se onda zaboravila to, sjetila se nakon 15 godina kao aha, i tako. Tako da evo, uglavnom je to bilo neobično. U stvari nekako sam htjela prikazati, ok, ima i taj događaj. Mislim, u današnjem svijetu tema pedofilije je naravno užasna i jako teška. I ovo je u stvari tek se malo ogrebe, jer ovo stvarno nekakvo, tema ovog filma je više nekakvo djetinje, nerazumijevanje svijeta odraslih koji tek onako malo prodire u to djetinjstvo. A zašto si baš tu temu i tu sliku odlučila pretvoriti u animirani film? Zato što je bila bizarna i neobična. Naprosto mi se činilo da će biti zanimljiv film. Još se povezalo s obzirom da kolegica Irena Jukić-Pranjić mi je dozvolila da koristim njezine snimke iz djetinjstva, recitacija i pjesama koje isto daju, uz ostale neke arhivske snimke, daju vrlo ja mislim, htjela sam prikazati dječji pogled na pionirsku priredbu 80-ih i taj pomalo dosta neobičan svijet koji možda današnja mladež to neće uopće prepoznati. Jedna ruža u plahoj krvi je zamočena. Zovem se Anita. Pupoljak ruže sam bila. Imala sam 4 godine. Otac moj zvao se Juan, a majka moja Aida. Sve dječje priredbe same po sebi su neobične, bar meni koja sam dosta introvert. I u stvari sve te situacije su tako neobične, izvučene iz svakodnevnice. Možda, ja nemam dijete, tako da ne idem na dječje priredbe koje danas možda nemaju više politički obojen, sigurno više nemaju politički obojen sadržaj, ali vjerojatno imaju isto te nekakve pretjeranosti.
ne sumnjam. A što se tiče samog stila animacije, on je isto nekako dječji, kreće od nekog dječjeg crteža. Kako si to izgradila? S obzirom da je nekako, s obzirom na temu koju smo sad sve opisali, stvari mi se činilo primjereno da i bude tako i nacrtano stvari. Mislim, dosta kopirala sam vlastite crteže, našla sam svoje stare crteže iz vrtića i nižih razreda osnovne, pa sam crtala po njima samo da uđem u tu dječju glavu na koji način se konstruiraju likovi i koristila sam kao pozadine, mislim to je sentimentalno, ali skenirala sam pozadine svojih papira i to su u stvari pozadine. Na njima onda se dalje su napravljeni crteži. Zanimljivo je kako u tom minimalnom crtežu i dalje se jako dobro prenosi ta anksioznost u mikroekspresijama. Hvala. Da, a dobro, to je sad druga stvar što ja kao odrasla osoba, to i kao animator sa iskustvom, to valjda sam uspjela, nadam se. Što se tiče Anima Festa, inače kako gledaš na festival, voliš li doći na taj festival? Kada si prvi put bila na Anima Festu, sjećaš li se? Kako nisam odrasla u Zagrebu, prvi put sam bila na Anima Festu u stvari sa nekih svojih 20 i nešto godina. I onda smo studirala sam na Likovnoj akademiji i u stvari sam u to vrijeme još nije postojala animacija. Ovo je jako dugačka priča postala. Ali bili smo na nekakav žiri, to je bilo početkom 2000-ih. Ne sjećam se točno koje godine. A sad na zadnjih 15-20 godina sam redovito, kako se bavim animacijom i animiram za druge autore. U stvari je to mjesto susreta svih animatora i naravno me zanimaju animirani filmovi, tako da je to tjedan dana kada obično radiš pola radnog vremena ili ne radiš, taj tjedan je rezerviran za druženje i gledanje filmova. Ja, pa ono što je lijepo kod Anima Festa je specifično da je to veliki festival, ali ta atmosfera koja je jako intimna i neposredna. Da. Anima Fest je stvarno jedan važan događaj za animaciju, za animatore u Hrvatskoj. I kako da velim, s obzirom da je to sad animacija postala moj život, kad sam bila mlada nisam mislila da ću završiti u animaciji, ni započeti u animaciji. Baš mi je drago da živim u Hrvatskoj, iskreno, i da imam ovakav život u kojem mogu raditi animirane filmove i postoje Anima Fest. Stvarno. Ana, hvala ti. Hvala vam.